Cijenjeni gledatelji, srdačan pozdrav i dobrodošli u emisiju Radosna vijest Slavonsko-brodske televizije, ujedno i pozdrav iz Čikaga. Nalazimo se u crkvi, odnosno u župi Svetog Jeronima, a pokraj mene je i župnik ove župe Svetog Jeronima, fra Ivica Majstorović. Dobro nam došli i evo, drago mi je da ste nas ugostili i evo, ovdje u Čikagu puno je Hrvata, vi ste već dugo ovdje, pa da nam malo našim gledateljima objasnite kako djeluje vaša župa u Čikagu sa svim Hrvatima koji ima ovdje. Pa evo, isto ko što ste vi došli ovdje prvi put u Ameriku i došli ste doma, tako sam i ja prije 20 i sad će biti druga godina došao ovdje u Ameriku. Ova župa i ova crkva osnovana je 1912. godine. A naši ljudi iz Cetinske krajine, kad su došli ovam u Ameriku, pogotovo ovaj dio grada Čikaga, to je malo južno od samoga centra, takozvani Bridgeport, oni su već tada, 1906. godine, počeli sa procesijom Gospi Sinjskoj. I nakon nekoliko godina donijeta je kopija slike Gospe Sinjske i od tada se ta slika nosi ulicama Čikaga, a već od 1906. godine, dakle 115 godina je bilo ove godine. Zanimljiva je stvar u tome da je to jedina procesija u Čikagu koja nikad nije promijenila ni mjesto, ni datum, ni način održavanja, dakle onu rutu koju obilazi. Čak i prošle godine kad je bio COVID i kad se sve drugo otkazalo, mi ne moramo otkazati procesiju Velikoj Gospi, jel? Imali smo misu vani, sve je bilo pod drukčijim uvjetima, ali eto, ni te godine nismo odgodili, preskočili procesiju Velikoj Gospi. Dakle, tu su nekoliko valova naših migranata dolazi u ovaj kraj, u Čikagu, kroz različite vrijeme, dakle, početkom stoljeća, poslije Drugog svjetskog rata, 70. godina, koncem 60-70. godina i onda nakon ovoga rata također. Tu i tamo od novih poneko dođe, ali nije tako veliki priliv kao što je u zapadnoj Europi. U Čikagu je i naš fratarsko središte. Dakle, mi smo Franjevci iz Hercegovačke provincije. Ovdje već dugo godina osnovana je naša Franjevačka kustodija preko 100 godina ovdje u Americi. Budući da je većina Franjevaca koji su došli poslije Drugog svjetskog rata ovam u Americi iz Hercegovačke provincije, tako je ta naša Franjevačka provincija vezana, kustodija ovdje u Americi vezana za provinciju u Mostaru. I odatle dobijamo veći dio naših zvanja i svećenika za naše župe ovdje. Pokrivamo, dakle, sad trenutno St. Louis, Milwaukee, Chicago i New York u Americi i jedno 7-8 župa u Kanadi. Sve to spada u tu Franjevačku kustodiju gdje je naše središte dolje u Chicagu i tu također imamo Hrvatski etnički institut i tako. Dakle, da je zajednica dosta, kao Franjevačka zajednica, dosta živa i povezana, a to se naravno odražava i na pastoral našega naroda. Tu u Čikagu imamo, osim samostana, i tri župe, jednu na jugu, jednu na sjeveru i ova ovdje negdje oko sredine. Da, blizu je centar, tako da. Da, mi smo na 28. ulici od centra, ja. Evo, danas je Božić i zaista bilo je lijepo na misiji, svečana misa je bila, puno Hrvata je bilo, tako da ovo je jedan ipak poseban događaj za sve Hrvate ovdje u Čikagu. Apsolutno. Božić je, kako Amerikanci kažu, the most wonderful time of the year, najljepši dio godine. I nažalost, već ovo je druga godina kako to i nije kako bi trebalo biti. Naša je crkva znala biti puna i za ponoćku i na Božić ovoga. I to ljudi na poseban način vole dovesti svoju djecu i unučar. I oni koji ne dolaze toliko redovito za Božić, za Uskrs nastoje da budu tu. Nažalost, izgleda situacija u Americi što tiče ove pandemije ide u krivome smjeru trenutno. Ja se bojim da će idući mjesec biti dosta kritičan. Nadamo se da neće puno ljudi stradati jer taj novi soj kažu da možda nije toliko opasan. Ali evo, zato iz opreza danas nije bilo toliko ljudi kao što obično ovoga bude. Ali u svakom slučaju i sami znate kako je to kad dođeš negdje
iz daleka u tuđu zemlju, a nađeš nešto svoje i onda je to zbilja poseban osjećaj. Da nam se malo predstavite, kako ste vi uopće dospjeli do Chicaga i sve to, vi ste rođeni u Hercegovini, jel tada? Da, ja sam 74. godište, rođen sam dolje, završio sam osnovnu školu u Drinovcima, u svom rodnom mjestu, gimnaziju sam završio Franjevačku 3 godine u Visokom, jednu i zadnju godinu u Sinju, tijekom onih ratnih događanja smo prešli tamo. Bogosloviju sam završio u Zagrebu na KBF-u, pozdravljam sve svoje kolege i kolegice sa KBF-a iz Zagreba. I onda sam ovamo došao na godinu dana kao đak, onda bi učio malo jezik, da bi vidio malo našu franjevačku zajednicu, kako naši fratri rade u misijama, jeli, kao što se kaže, među našim narodom i seljeništvu. I tako ta jedna godina za učenje jezika produžila se na 22 godine. Bio sam na župi u Kanadi godinu dana, u Njujorku 5 godina, na sjeveru Chicaga 6 i ovo mi je 9. godina u ovoj župi ovdje. Ja se nadam i planiram se vratiti dolje, ali kako ćemo to izvesti? Koliko ima Hrvata vjernika u Chicagu koji redovito dolaze na u vašu crkvu i kakva je zapravo duhovna slika naših iseljenika u Americi? Tako malo da kažemo o tome. Pa, dakle, ona osnova naših ljudi kojim se mi na neki način najviše bavimo su zapravo najveći dio onih koji su došli koncem 60-70. godina. Naravno, sad su tu i njihova djeca i unučadi. Osim redovitih župnih stvari što tiče vjeronauka, sakramenata i ostalih stvari što je više manje svugdje slično, mi tu njegujemo i hrvatsku školu još od 74. godine. U ovoj župi mi imamo i jednu i našu privatnu katoličku školu svih 8 razreda, pa i u tim prostorijama subotom održavamo i hrvatsku školu. Dakle, djeca od dječjeg vrtića do 8. razreda imaju priliku učiti hrvatski jezik, folklor, tamburicu i ostale stvari, uz vjeronauk i ostale programe koje imamo. To su kod nas veliki izazovi kako ljude koji dosta daleko žive. Evo, vi ste došli ovdje pa ste vidjeli koliko se treba voziti do crkve. Ljudi žive miljama daleko od crkve. Treba se voziti po 15-20 minuta, pola sata. Što nije uopće ni blizu loše kako je u Njujorku. Tamo sam bio 5 godina, pa na poseban način oni moraju prijeći tunel i most i Manhattan. To je jedan veći cirkus. Tako da je... Imamo mi poteškoća sa tim udaljenostima i time, ali ljudi daju jedan poseban ekstra trud da dođu i da dovedu djecu u hrvatsku školu i na vjeronauk i na mise, ali to ne može biti kao da smo mi u jednom malom mjestu, da su ljudi svi blizu, na koji način. Tako da nam to stvara određene probleme, ali mi smo tu s našim narodom, pokušavamo raditi što možemo, jel? Sa svim tim poteškoćama. Kakvi su kontakti onda sa Domovinskom crkvom i vašom franjevačkom provincijom u Hrvatskoj? Da, mi kao Franjevci smo i formalno i stvarno povezani s našom provincijom u Mostaru. Odatle, dakle, dolazi jedan veći broj svećenika u posljednje vrijeme. Također dovodimo i mlade bogoslove da studiraju ovdje u Americi, pa ih malo privučemo da je neko od njih ostane barem neko vrijeme da nam pomognu tu. Tako da je to isto jedan način kako pokušamo održavati te odnose što se tiče naše franjevačke zajednice. Što se tiče povezanosti sa crkvom u Hrvatskoj, institucionalan način, mi imamo poseban ured za dušebrižništvo za Hrvate u iseljeništvu sa središtem u Zagrebu. I s njima smo redovito u kontaktu. Imamo svoga delegata za Ameriku, delegata za Kanadu. Odnosno direktor tog ureda nas redovito posjeti kad imamo svoje godišnje sastanke. Nažalost, zadnje 2 godine se puno toga poremetilo, tako da nismo imali tih susreta, ali naš delegat redovito idu na susrete i na sastanke u biskupsku konferenciju u Zagreb, tako da oni imaju informacije iz prve ruke o svim mogućim statistikama i poteškoćama i dobrim stvarima što se događaju po cijelome svijetu. To je jedan
veliki ured, ali prilično to velečasni Tomislav radi i pokriva. Nalazimo se u Americi. Kakvi su Amerikanci zapravo vjernici u odnosu na nas Hrvate? Pa, ja mislim, svi ti Amerikanci o kojima ja sad razmišljam, oni s kojima ja imam kontakta, su zapravo potomci doseljenika. U našem ovdje kvartu imamo najviše Talijana. Isto Talijana iz južnih talijanskih pokrajina, sa Sicilije i Kalabrije i tako dalje. Tako da je onaj to jako pobožan svijet, sličan našem svijetu u domovini. I oni su se jako lijepo povezali s našim ljudima ovdje u našoj župi. Ova župa, dakle, osnovana 1906. godine. Između tih valova useljenika, ta je župa živjela zahvaljujući lokalnim ljudima, Italijanima, a i drugima koji su se međusobno miješali i ženili, a pogotovo ljudima koji su slali svoju djecu u našu katoličku školu. U Americi je to veliki projekat, na tisuće katoličkih privatnih škola u Americi funkcionira pri župama i mi na taj način privlačimo ljude i u našu crkvu. Mnoge se župe i naše misije zatvorile ili će se zatvoriti. Jedna je se naša župa Hrvatska, koja je dugo godina funkcionirala ovdje u Chicagu, blizu nas, također zatvorila. Međutim, imamo tu neku sretnu okolnost da imamo tu lokaciju koju jest, znači da smo blizu svih autoputeva, blizu centra grada, da također su se lokalni narod integrirao u našu župu. Mi recimo za vikend imamo samo jednu hrvatsku misu 11 sati, sve drugo na engleskom. Dakle, subota na večer, u nedjelju u 7.30 i u 9.30 ujutro su engleske mise, a samo 11 misa na hrvatskom. Jer nauk imamo na hrvatski i na engleski, ali već kad su druga generacija rođena tu, oni su sigurno više komodniji za engleski. Da. Ali evo, vidio sam na misi danas da nisu bili samo Hrvati, ima tu i drugih nacija, drugih vjera. Pa, Recimo Indijci konkretno su bili jedni, mladi bračni par. Da, ali oni jesu katolici. Da, vi ste ih i krstili i sve. Da, ja sam ih vjenčao i krstio sam njihovog malog Varuna, oni su bili i u Međugorju i u Sinju, jako pobožan si, njegova majka je dakle, rođena u Indiji, živjeli su jedno vrijeme u Francuskoj, katolici su, rimokatolici, ne Malabari kao što ima tamo katolika u Indiji također. I ovdje mi imamo deveticu Svetom Anti i Velikoj Gospi. Njegova mater je jako pobožna i ona je tražila crkvu i ona je našla, kad je došla kod njega u posjetu, našla je našu crkvu i svidjela se te pobožnosti. Naravno i Međugorje tu igra veliku ulogu jer imamo mi misu i za Međugorju godišnjicu. I ona je to sve dolazila i na taj način njega dovukla. On je studirao tu na institutu, Illinois Institute of Technology ovdje koji je blizu na 35. ulici, samo nekoliko blokova od nas. I kako su tada počeli dolaziti, tako su ga nastavili. Čak sam ja s njima jednega puta bio u Međugorju, skupa pokazao im okolo, proveo ih i tako. Pita mene kako se dođe do Sinja. A ja govorim, malo ti je komplicirano da dođe do Sinja. Ja govorim, ne znam kako će se vi snaći. Drugi dan on mi kaže, bio sam u Sinju, on je našao na mapi i odveo je mater u Sinj da joj pokaže gdje je original izvor te tradicije koju mi njegujemo. A oni su baš iz Indije. Ja. A imao mi, dakle, i ovo, mi smo jako blizu kineske četvrti. Imamo jedan dio u školi Kineza koji jesu i koji nisu katolici. A baš sam danas pričao s jednim bračnim parom koji su prije bili članovi župe Svete Lucije koja se s nama spojila prije nekog vremena i zamolio sam je da se uključi da čita. Tako da imat ćemo jednu kineskinju koja će čitat na misama ovdje kod nas. A čitala jedna djevojka iz Županje, pa mene osobno je prepoznao dečko sa Budeinke iz Slavonskog Broda, Tomislav Gavran, koji mi se javio, koji me je prepoznao, da. Jer je tu 7 godina. Tako da evo, i ja sam osobno našao neke svoje sugrađane na misiji ovdje kod vas. No, to je nevjerojatno, svijet je jako mali, naša nacija je jako mala i teži slučaj da nećeš naći nekoga koga ne poznaš. A i nas je povezala sestra Ksenija. Upravo tako, da, pozdravi sestra Ksenija. Evo, Frejvice, za kraj, vaša, budući smo u božićnom vremenu, evo, vaša poruka svim gledateljima naše emisije Radosna vijest koji nas prate i u Hrvatskoj i u dijaspori, evo, vaša božićna poruka u ovo blagdansko vrijeme. Pa ne može biti veća radosna vijest nego božićna poruka. Sinoć smo slušali u
čitanju javljamo vam radosnu vijest, rodio se spasitelj svijeta. Što je zanimljivo, recimo, o čemu sam ja sinoć govorio na ponoćki, gdje možemo naći ohrabrenje u ovako vrijeme, u najtežim vremenima ljudske povijesti Bog je najveće zahvate radio. Dakle, kad je čovjek bio u najvećoj nevolji, tada je Bog najbliži bio čovjeku. U to vrijeme, kad se dogodilo i samo utjelovljenje. A možemo to vidjeti i u Starom Zavetu, jel? I u vrijeme Noino i Mojsijevo, pa i kasnije u novije vrijeme. Mi ovdje njegujemo tradiciju Gospe Sinjske. Mi znamo kakva je to tradicija i koliko smo mi Gospi zahvalni za tu pobjedu. I mnoge druge znamo, jel, i za Međugorje, za što se dogodilo koncem 80. godina. Mi ne možemo da ne vjerujemo da to nije Božja intervencija upravo u onim najtežim vremenima. Ovo jesu teška vremena. Najgore je to što možda se kraj ne nazire i ljudi mogu živjeti u jednom takvom strahu. Ali kad pogledamo recimo kako je se Gospa i Sveti Josip ponašao u takvim trenucima, prihvatili su Božju volju, radili su ono što Bog od njih traži i nisu bili sebični. Jer kad su ljudi sebični i kad se samo krenu sebi, nestane i WC papira. Jel tako? A kad su ljudi pomalo se otvorili i počeli biti otvoreni prema drugima, ne bojati se jedni drugima, treba se štititi, paziti, ali ne treba bježati od ljudi, ne treba se u sebe sakrivati, nego jednostavno ponuditi se da bude na službu Bogu kao što je Marija, Josip, i ne treba nam bolja slika u životu. Ne treba se bojati, jel? Kako je anđeo rekao pastirima, ne treba se bojati. Ovo je najljepši dio godine i nadamo se da će nam nova godina svima donijeti još blagoslova, ali evo, nastavimo mi biti svjetlo i blagoslov jednim drugim. Evo i s ovim riječima fra Ivica Majstorovića, župnika župe ovdje Svetog Jeronima u Chicagu, se obraštamo od vas, cijene gledatelji. Bila je to još jedna radosna vijest i pozdrav do sljedećeg tjedna, do sljedeće emisije. Pozdrav iz Chicaga svima.